Udobno se smjestite i opustite. Postanite svjesni svojega tijela i položaja svojega tijela. Mjesto na kojem se nalazite, neka vam bude udobno. Zatvorite svoje oči i zatim duboko udahnite i izdahnite. Još jednom duboko udahnite i izdahnite. I sa svakim izdahom osjetite kako se dublje opuštate i kako iz vašeg tijela izlazi napetost. Budite svjesni svojeg disanja, ali nemojte forsirati disanje. Obratite pažnju na svoje tijelo, na mjesto na kojem se nalazite. I zatim usmjerite svoju pažnju na vrh glave. Na vaše tijeme i osjetite kako se vaše tijeme duboko opušta. Kako bilo kakva napetost ili bilo kakav stres ili nelagodan osjećaj koji postoji na tom mjestu odlazi iz vašeg tijela, otpušta se i raspršuje. Vaše tijeme je duboko opušteno i ta opuštenost prelazi na vaše čelo. Osjetite kako se vaše čelo opušta i zatim opuštenost prelazi na obrve, potom na očne kapke, gornji kapak i donji kapak, zatim na nos, opuštenost prelazi na gornju usnu, donju usnu, bradu i cijelu čeljust, sve do ušiju. Osjetite kako su ti dijelovi sada duboko opušteni i kako ta opuštenost prelazi na vaše obraze. I obrazi su opušteni i opuštenost se prenosi na uši i bočne dijelove glave. Osjetite kako se opušta bočni dio glave, jedna i druga strana, i kako ta opuštenost prelazi na stražnju dio glave, na potilju. Svaka napetost nestaje, glava vam je duboko opuštena, relaksirana i osjetite cijelu svoju glavu duboko opuštenu. I potom usmjerite pažnju na vašu ramenu. Zamijetite kako se ta opuštenost spušta na stražnju stranu vrata i opušta vratne mišiće. Zatim se opuštaju i bočne strane vrata, s lijeve i desne strane. Zatim i prednji dio vrata. Cijeli vaš vrat je opušten i osjetite kako je povezan sa glavom i kako su sada i glava i vrat potpuno opušteno. I zatim vizualizirajte kako ta opuštenost prelazi na vaše ramena, na mišiće vaših ramena. Kako sav teret koji ovdje možda leži nestaje, kako vam se opuštaju mišići i ramena, duboko relaksiraju, kako osjećate olakšanje. I kako zatim ta opuštenost prelazi na zglobove ramena. Osjetite cijelo to područje duboko opuštenima i povezanima sa vratom i sa glavom. To postaje jedna opuštena cjelina. Opuštenost zatim prelazi u vaše ruke, u nadlaktice. Osjetite kako se opušta prednja i stražnja strana nadlaktica.
tu dolaze sve do latova. Kako se puštaju latovi, potom i podlaktice. Gornja strana i donja strana podlaktice. Opuštenost prelazi na zapešća i na vaše šake. Osjetite opušteni gornji dio šake, a potom i dlanu. Brid dlana. Mali prst, prstenjak, srednji prst, kaži prst i palac na obje ruke. Svi vaši prsti su opušteni, dlanovi su opušteni, šake. Cijele ruke, obje ruke. I osjetite ih kako su povezane sa ramenima, vratom i glavom. Možda ćete u svojim dlanovima osjetiti pulsiranje ili kao da vam bride, možda trnce ili topljenje. To je energija koja je potekla kroz vašu krunsku čakru prema dlanovima koju sada osjećate. Budite svjesni te senzacije, ali prije svega neka vam je fokus na opuštenosti tih dijelova tijela. Potom vratite pažnju na svoje ramena i vrat. I osjetite kako vam se sada opuštaju svi mišići niz kralježnicu i oko kralježnice. Krenite od vrata, od baze lubanje i opuštajte mišiće. Prolazite jedan po jedan kralježak od vrata preko torakalnog dijela kralježnice. Slabina do križne kosti i trtice. Osjetite kako vam je cijelo to područje duboko opušteno, a zatim obratite pažnju na vaše lopatice i svo to mišićje koje okružuje lopatice. Osjetite kako se opušta, relaksira, kao da isijava i izlazi vam sve što vam ne treba, sve što vas opterećuje, sve što vam je smetno, telo što vam uzrokuje bol ili bilo kako nelagodno. Sve to odlazi van, vaše tkivo, vaši mišići se opuštaju. Opuštenost od lopatica se spušta dalje dolje, na srednji dio leđa. Potom na lumbalni dio leđa. Osjetite kako je tu se sve duboko opušta, relaksira, kako se dobro osjeća. I osjetite da cijela svoja leđa su duboko opuštena, relaksirana, povezana sa ramenima, rukama, vratom i glavom. Potom zamijetite kako se ta opuštenost sa leđa polako premješta i na bočne dijelove vašeg tijela, bočne dijelove torca, od pazuha pa sve do bokova. Duboko su opušteni svi ti mišići, a potom opuštenost prelazi i na prednji dio tijela. Osjetite opuštenost od ključne kosti, zatim prsne mišiće, kako se duboko opuštaju. Rebra, međurebreni mišići. Sve je duboko relaksirano. I zatim ta opuštenost se spušta i na vaš trbuh. Opuštaju se svi slojevi trbušnih mišića, sve dolje do pubične kosti, do ruba zdjelice i sa strane. Vaš cijeli prednji dio tijela je opušten. Osjećate ga kao jednu cjelinu. Osjećate cijeli vaš trup, vaš torzo, leđa, ramena, ruke, vrat, glavu. Sve je povezano, bezglavno i duboko opušteno. Potom obratite pažnju na vašu zdjelicu.
osjetite kako se opuštaju i svi mišići u i oko zdjelice. Osjetite napred kako su opušteni mišići oko bubične kosti i genitalije. Kako su opušteni bočni mišići oko kukova, bokova. I kako se opušta iza stražnji dio zdjelice oko križne kosti. I gluteus, guza, mišići na kojima sjedite. Sve je duboko opušteno i povezuje se sa torzom i trupom, ramenima, rukama, vratom i glavom. I osjetite sada kako se ta opuštenost preko vaših kukova i bokova spušta dolje u nogu. Osjetite svoja bedra, posloženo mišićno sklopovlje, kako se duboko pušta gornji dio vašeg bedra, donji dio na kojem sjedite ili ležite, bočni dijelovi bedara s vanjske strane i s unutrašnje. Sve se duboko pušta, osjetite kako se svaki taj mišić, svako mišićno vlakno duboko pušta, relaksira i otpušta bilo kakvu napetost koja je tu spremljena. Zatim zamijetite kako opuštenost se spušta dalje na vaša koljena, puštaju se koljena, a potom i dolje pod koljenice. Stražni dio, mišić list, se dohvilo tete ili do pete. Bočni dijelovi potkoljenice s vanjske i unutrašnje strane i prednja strana, duljenica. Sve je duboko opušteno i zatim ta opuštenost prelazi na vaše gležnje. Na rist stopala, gornji dio stopala. Osjetite kako opuštena vaša peta i vaši tabani, svod tabana. Brit tabana, vanjski. I prsti na nogama. Od palca do drugog, trećeg, četvrtog, do malog prsta. Cijela vaša stopa su potpunosti opuštena. I osjetite kako su povezane sa potkoljenicama, koljenom i bedrima. Su cijele vaše noge opuštene i povezana se s dijelicom, trupom, ramenima, rukama, vratom i glavom. Osjetite kako je cijelo vaše tijelo sada u stanju duboke opuštenosti, relaksirano, spokojno, mirno. I ako bilo gdje još postoji kakva nelagoda, bol, napetost, osjetite kako se raspršuje i odlazi od vas, nestaje. Budite svjesni svojega tijela, a potom obratite pažnju na vrh svoje glave, na krunsku čakru. Vizualizirajte kako kroz krunsku čakru ulazi nebeska kozmička energija, sjajna, bijela, blještava, podržavajuća nebeska energija, koja je povezana sa muškim principom, to je i očinska energija, podrške i poticanja, zaštite i sigurnosti. Sjetite kako ona ulazi u vaše tijelo kroz krunsku čakru i postupno ispunjava svaki dijelić vašeg tijela, svaku stanicu, svaki organ, svaki dijelić tijela. Kako ispunjava vašu glavu, lubanju, mozak, očnu šupljinu, nosnu, usnu šupljinu, grlo i dušu, ispunjava cijelu vašu glavu, a potom se spušta k
kroz vrat i sve stanice vrata u vaš trup, ispunjava pluća i srce, cijelu prsnu šupinu. Potom i ošit, dijafragma, koja odjeljuje prsnu trbušnu šupinu. Osjetite kako se ispunjava vaša trbušna šupina i svaki organ, želudac, jetra, gušterača, slezena, vaša crijeva, bubrezi, mokračni mjehur. Osjetite kako se, ako ste žena, ispunjava i vašu jajnicu i maternicu. Ili ako ste muškarac, kako se ispunjava tom svjetlošću vaša prostata. Cijela vaša zdjelica ispunjava tom svjetlošću, svaka stanica. Energizirana, podržavana. Vratite se na ramene, osjetite da jedan dio te svjetlosti, tog toka svjetlosnog, odlazi u vaše ruke. Kroz nadlaktice i kosti, preko laktova, u podlaktice i u vaše šake i kroz dlanove. Vjerojatno ćete osjetiti energije, će vam se dlanove zažariti. Ili ćete opet osjetiti trnce, bridanje ili neki neobičan osjećaj. To je protok te nebeske energije koja teče kroz vas. Ispunjeno tom svjetlošću, cijeli gornji dio vašeg tijela, vaša zdjelica, osjetite kako energija dalje odlazi u vaše noge, ispunjava svaku stanicu vaših nogu, kosti u nogama, sve dolje do stopala. Osjetite kako je cijelo vaše tijelo sada ispunjeno sjajnom, blještavom, ugodnom svjetlošću, energijom neba. Zatim vizualizirajte kako ta svjetlost kroz vašu kožu i pore na kožama izbija van i širi se van u vašu auru, vaše energetsko tijelo koje vas obavlja. Ispunjava cijelu auru. Čisti, uklanja bilo što što vas ometa, što vam smeta, bilo kakvu napetost, bilo kakvu negativnu energiju, bilo kakav energetski zaostatak koji vam više ne treba i koji vas ometa. Vizualizirajte kako ta svjetlost sve pretvara, tu svjetlost raspršuje, kako ste čisti, sjajni, svijetli i kako blještite. Zatim osjetite kako ta svjetlost, ta bijela svjetlost, energija kroz vaša stopala izlazi van, kroz male čakrice na tabanima, izlazi van i odlazi dalje u zemlju. Možete vizualizirati kako ta svjetlost kroz vas teče kao potok, oslab, ispire sve što vam ne treba, energizira vas, puni, hrani, podržava. Zatim vizualizirajte na svojim stopalima korijen. Zamislite kako iz vaših stopala raste veliko, snažno, čvrsto korijenje, duboko u zemlju. Možete zamisliti da to korijenje obavija cijelu planetu Zemlju. Je toliko duboko snažno vrata. Sjetite se povezani sa Zemljom, uzemljeni, stabilni, ukorijenjeni. I zatim vizualizirajte kako kroz to korijenje u vas, kroz stopala, ulazi energija Zemlje. To je također jedan aspekt kozmičke energije povezan sa ženskom energijom, majčinskom energijom, zaštitničkom energijom hraniteljice, ona koja vas štiti, njeguje, hrani i brine o vama.
ta topla, ugodna, gusta energija. Možda ćete vidjeti kao crvenu ili tamno smeđu ili neku takvu gustu boju. Osjetite kako ulazi u vaše tijelo i kako se postupno penje stopala. Ispunjava također svaki dio vašeg tijela, svaku stanicu, svaki organ, svaki dijelić, svaka tkiva. Osjetite kako se penje od stopala. Ispunjava stopala. Zatim ulazi u potkoljenice, koljena, bedra. Ispunjava u potpunosti vaše noge. Potom ulazi u zdjelicu. Hrani vašu zdjelicu, njeguje i grije. Ispunjava sve unutrašnje organe, spolne organe, crijeva, probavne organe, sve, želudac, jetru, kušterač, slezena. Također, mokrični mjehur i bubrege. Grije bubrege, daje im snagu i njega. Potom se penje dalje, ispunjava prsnu šupinu, srce i pluća. Dolazi do ramena. Jedan dio odlazi kroz ruke prema vašim dlanovima, ispunjava svaku stanicu vaših ruku i osjećate također kako izlazi kroz dlanove van. A drugi dio odlazi kroz vrat u vašu glavu, ispunjava mozak i sve šupljine u glavi, svaki dijelić i podržava, njeguje, energizira svaku stanicu. Osjetite sada kako je cijelo vaše tijelo ispunjeno zemaljskom energijom i kako ta energija kroz vašu krunsku čakru opet izlazi iz vrha vaše glave. I budite svjesni tog toka energije zemlje od ozdo prema gore. Potom vizualizirajte kako ta energija kroz vašu kožu i pore na koži također izlazi van iz vašeg tijela i ispunjava cijelu vašu auru. I cijela vaša aura je ispunjena podržavajućom majčinskom energijom zemlje. Sada budite svjesni oba ta toka energije u sebi. To su samo dva različita toka iste kozmičke energije. Prana ili kija ili čija, kako se različito naziva u različitim tradicijama. Budite svjesni te energije, oba toka kako teku, nebeska energija od zgora, kroz vaše tijelo prema dolje, poput slata, i zemaljska energija koja teče od ozdo prema gore, poput kako tijelo stupa. I zatim osjetite kako se obje te energije spajaju i postaju jedno u području vašeg trbuha, području hare, koje predstavlja energetski centar vašeg tijela. Osjetite kako one postaju jedno, jedna harmonična i balansirana energija koja vas podržava, energizira, štiti, pročišćava i daje vam snagu i energiju za što god vam je potrebno u životu. I u toj opuštenosti i energiziranosti osjetite kako ste jedno sa cijelim univerzumom, kako ste spojeni sa kozmosom, kako ste i zemljom ispojeni sa zemljom i kako ste savršeno balansirani i opušteni. Obratite pažnju na svoje srce, centar vašeg tijela, centar vaših čakri, gornjeg i donjeg, centar lijeve i desne strane vašeg tijela, muške i ženske strane, centar materijalnog i duhovnog. Osjetite kako se u srcu balansiraju svi ti različiti aspekti i postaju jedno, postaju integrirani i savršeno balansirani.
Vaše tijelo je duboko opušteno, okupano i preplavljeno divnom nebeskom i zemljskom energijom. Energizirani ste, podržani, zaštićeni, opušteni, čisti ste, mirni, radosni i svjesni. Uživajte u toj senzaciji, u tom osjećaju. Koliko god još želite, budite u ovom stanju, koliko vam je ugodno. Kada želite izaći iz ove meditacije, polako počnite micati vaše prste na rukama i nogama, razgibavati polagano vaše ruke i noge, pomicati svoje tijelo, da se vratite ovdje, vratite pažnju na svoje tijelo, na svoju okolinu, a potom, kad ste spremni, polako otvorite oči.